Mali i veliki svijet. Emisija za djecu i mlade. Svake druge nedjelje u programu Radio Zlatara od 11 sati. I vrijeme je za još jednu emisiju Mali i veliki svijet. S vama je danas, kao i svake druge nedjelje, Kristinka Raškaj. Tema današnje emisije nam je uloga mladih u stvaranju modernih lokalnih zajednica. Sve više mladih uključuje se u organizacijske projekte svojih mjesta, ali i šire. Također, sve više njih uključuje se i u političke vode da se čuje njihov glas, ideje i razmišljanja, koje, vjerujte mi, itekako mogu poboljšati razvoj nekog mjesta, ali i pospješiti ostvarivanje ciljeva. Prije par godina bila je očita netrpeljivost mladih od strane odraslih i pri tome mislim na neshvaćanje i nerazumijevanje. I još mnogo prije toga se to protezalo, s jedne strane svježa buntovna energija sa ciljem samoostvarenja i samoodređenja, a s druge strane neobjektivno i nedosljedno postavljanje odraslih prema mladima, sa već u određenim stavovima i definiranim vrijednostima. Danas, kao što sam već i spomenula, postajemo sve svjesniji koliko su mladi važni za razvoj društva, koliko mogu doprinijeti svojom kreativnošću i svojim novim vizionarskim idejama. Stoga ih je potrebno uvažiti, osnažiti i uključiti u širu zajednicu. Danas ću ja malo manje pričati jer će mi se u studiju pridružiti predsjednik Bedekovčanske udruge mladih Jura Koprek zajedno sa bivšim predsjednikom, sadašnjim članom Juricom Markovićem. Prije nego što čujemo o njihovom radu, idejama i uspjesima, idemo malo svirati. Ostanite uz nas. Obožavaju ga curice, vrti ga MTV. Kakva krasna kosica, nesi glače i majčica. Slatko liče koko bebica, ne raste punoš bradica. On je poslušan i fin, on je pravi mamin sin. Ima jako puno love, stalno tenisice nove. Uvijek tak se lijepo smije, on ne puši ni ne pije. Njego dođe ljubav sije, srca malo ljetna grije. Svi bi htjeli biti kao Justin Bieber. Sve bi htjele da ih ljubi Justin Bieber. Svi bi htjeli biti kao Justin Bieber. Da ih ljubi Justin Bieber. Baby, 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 oh. Baby, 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 no. Baby, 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 oh. Baby, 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 no. Ima jedan dečko mladi, dobro ga znaju svi. Obožavaju ga curice, vrti ga MTV. Kakva krasna kosica, fancy hlače i majčica. Slatko liče koko bebica, ne raste mu još bradica. On je poslušan i fin, on je pravi mamin sin. Ima jako puno love, stalno tenisice nove. Uvijek tak se lijepo smije, on ne puši ni ne pije. Njego dođe ljubav sije, srca malo ljetna grije. Svi bi htjeli biti kao Justin Bieber. Sve bi htjele da ih ljubi Justin Bieber. Svi bi htjeli biti kao Justin Bieber. Sve bi htjele da ih ljubi Justin.
Evo nas natrag, već sam najavila goste emisije, no ako nam se netko tek sad priključuje, danas su sa nama Jura Koprek, Jurica Marković i Luka Smuk iz Bedekovčanske udruge mladih. Dečki, lijep vas pozdravljam, dobro nam došli. Dobar dan. Jurica, ti si već gostovao u našoj emisiji u 4. mjesecu, ispričao si nam ukratko i o stvaranju same udruge i o njezinom radu. Pa evo za početak samo da se malo prisjetimo od kad djeluje Buma i koliko članova broji. Da li se možda broj članova povećao od tvoje gostovanje u emisiji? Evo ja bih odmah u startu prepustio riječ, budući da sam ja prošli puta to govorio, da sad evo Jura preuzme kao novi predsjednik udruge riječ. Hvala, hvala. Znači evo, udruga funkcionira od 94. neslužbeno, neki prvi pisani oblik da mi zapravo postojimo iz 97. ako se ne varam. Prvi statut, danas udruga broje kojih 70 članova, to mjesečno lijepo raste, svaki mjesec imamo nova 2-3 člana, tako da evo, konačno se dižemo rapidno. Evo ga, pa super. Kao što je već Jurica spomenula, ti si nam novi predsjednik i kako je sada, ipak obnašaš malo veće dužnosti, prije si bio samo član? Je, dosta više odgovornosti ima, da. Ali nije tak teško, imam dosta ljudi oko sebe, i Juricu i Luku, i tu su još Dora, Antonio, ima nas dosta kaj radimo, tako da jesam ja glavni odgovorni, ali ta odgovornost se širi dalje, tako da nije teško to. Tako da nije problem. Evo, Bedekovčanska udruga mladih je stvarno poznata u posljednje vrijeme po svojim organizacijskim uspjesima, pa da krenemo od EU projekata za mlade. Jurica, ti si spominjao u emisiji da dosta radite na tome, da imate mnogo ideja, uključujete se u razne projekte, sudjelovali ste na seminarima, edukacijama, u sklopu koji ste u konačnici sami organizirali neke lokalne projekte, pa evo da nam malo ispričate i o tome. Evo opet o lokalnim projektima bude više Jura, ja ću se nadovezati na ovaj prvi dio, početni dio. Da, dakle ove godine smo značajno povećali broj sudionika koji ide na razmjene mladih, odnosno koji je uključen u EU projekte, tako da to smatramo evo, dosta velikim uspjehom za rad udruge. Općenito cijeli taj koncept, ja bih tu govorio možda o nekom širem okviru, nama to dosta znači kada članovi odlaze van na te edukacije, jer onda im se neki horizonti prošire i nakon što se oni vrate u Bedekovčinu, onda im je jasniji koncept volontiranja. Onda im je jasnije zašto trebaju lijepiti plakate, zašto bi trebali više sudjelovati u radu udruge, zašto se preuzima odgovornost, što uopće znači udruga, što znači mladi kao koncept. I upravo radi toga mislim da je to jedan od glavnih faktora koji udrugu evo i iz dana u dan, iz mjeseca, godine u godinu u biti diže na viši nivo. Jel? Budući da smo shvatili da jedna osoba kada ima na sebi svu odgovornost za neki rad, to može ići do neke granice, međutim ako se želite posvetiti radu na više polja, onda to treba i proširiti. Jel? Naravno onda između tih ljudi treba postojati kvalitetna komunikacija, ali temelj svega je upravo ta edukacija, dakle da vi idete u neku državu Europe i vidite dobar primjer rada i onda vi to možete donijeti, preslikati nešto od toga dakle na svojem lokalnom nivou. Evo, to je taj neki koncept kojemu mi težimo i upravo dakle ove godine, evo, prije nekih mjesec dana nam je odobren projekt gdje je baš udruga mladih postala partner i u sljedećih 18 mjeseci radit će se u 4 europske zemlje i Bedekovčanska udruga mladih ima obvezu poslati dakle 8 sudionika ukupno u te 4 zemlje. I smatram da je to, budući da smo prije 2 mjeseca riješili i kompletno svu papirologiju vezanu uz predstavljanje udruge na europskom nivou, da je to evo veliki uspjeh, ponavljam još jednom. A sad evo, konkretan primjer toga bi mogao, Jura i Luka bi se tu daleko isto mogao nadovezati na to, ovo što smo radili na Ivanščici, bumiranje. Dakle, to je direktan produkt jednog takvog europskog
tih europskih programa neformalnog obrazovanja. Da, evo, to mi je baš i ovoga sljedeće pitanje. Jura i Luka su nam prošle godine bili u Gruziji. Bili su jedni predstavnici iz Hrvatske, što je jako bitno za spomenuti, na međunarodnoj radionici Erasmus Plus programa On the Way to Learn. Pa evo sad možemo čuti iz prve ruke kako je to bilo iskustvo i naravno što ste toga naučili i što ste prenijeli ovdje. Znači, bili smo Luka, ja i Borna je s nama isto bilo, on je tu. To je specifični trening zato jer je traje 2 godine i sve skupa imamo, znači, 3 treninga. Prvi dio je bil u Gruziji. Na tom treningu su nas zapravo upoznali s programom i radili smo na nekakvom, znači, kako bi to na hrvatskom rekao, leadership, neke vođenje tima, vodstvo, kako voditi tim, kako funkcionirati u timu. Te smo nakon te radionice u Gruziji dobili obavezu da te stvari koje smo tam naučili i teoretski i praktično provesti kod nas na lokalnoj razini. I to je, znači, došlo to bumiranje, to planinarenje sa neformalnom edukacijom. Ta neformalna edukacija je zapravo više, ajmo reći... Znači, to je bilo održano ove godine? Da. U 5. mjesecu? Ove godine u 5. mjesecu na Ivančici, direktno povezano sa tim u Gruziji. Znači, osim nas koji smo to radili na Ivančici, ostali polaznici iz drugih zemalja iz Europe su isto trebali na svojem lokalnom području napraviti sličnu radionicu. I sad baš evo prije 2 mjeseca smo se vratili iz Belgije sa 2. treninga, gdje smo morali prezentirati rezultate i mogu reći da smo zapravo napravili jednu od boljih radionica u cijeloj toj grupi od 40 ljudi iz 13 zemalja. Pa to je onda stvarno za pohvalu. A kako su izgledale te radionice? Koje ste sve aktivnosti provodili s polaznicima? Koliko je uopće bilo polaznika? Znači, na Ivanšici nas je bilo 12 sve skupa. A to su morali biti baš članovi udruge, ali se toj radionici mogao pridružiti bilo tko? To je bilo zapravo radionica za mlade, ajmo reći, od 15 do 30 godina, ali normalno većinom su bili članovi udruge, pošto su oni najzainteresiraniji za taj proces učenja. Znači, te radionice, to se zapravo bazira na tome, to je sve neka igra, ajmo reći, u kojoj ti kroz nekakvu svoju ulogu pokušavaš shvatiti teoretski dio koji ti se unaprijed ili nakon te vježbe objasni. Znači, svako ima svoju funkciju u timu i tu imali smo neke igre gdje smo, ne znam, stavili poveze na oči ljudima, pa su trebali snalaziti, pa onda grupa je trebala skupa napraviti neki određeni zadatak, postići neki konsenzus. I onda se zapravo tu kroz praktični dio jako puno lakše se približi teorija i puno više onda to sve ima smisla. Tako da evo, te radionice nisu toliko dosadne, ljudi shvatili. Znači, prošla je uspješna radionica. Da. Imate li možda u planu još neki takav trening, možda sličnu ekspediciju? Mislim, imamo dosta tu planarskih puteva u Zagorju. Pa mi smo mislili da bi to bumiranje, da bi to postalo, ajmo reći, tradicionalno, kako imamo, znači, te akcije koje radimo svake godine, tipa skok u jesen, djeljenje igračaka, da tak i bumiranje postane jedna tradicionalna akcija koju bi provodili barem 1 put godišnje. Normalno ovisi o interesu. Da. Ja bih samo htio da navesti na Juru, oko toga bumiranja i oko tih svih vježbi i cijeloga zadatka i cijeloga puta i cijeloga, se rekao, putovanja, ne putovanja, nego planinarskog pohoda. Poanta svega bilo ta da mi prenesemo i prikažemo klincima, mladima, našim članovima, kaj opće mi radimo na tim radionicama vani. Znači, to su samo bili kao mali, znači nije to bilo isto kao tamo, ali to je bilo kao neki prikaz kako se ti treningi, ono, imaju svoj raspored, kaj se dela i sve stvari kaj se moraju ljudi, ono, bi rekao, suočiti. I na kraju iz toga svega nama je svima bilo drago to da dosta njih je to prihvatilo, dosta njih se zainteresiralo. 2 od njih je čak išlo u Italiju ove godine, u 6. mjesecu. Znači, putujete. Da, znači, evo sad ide za 18. ide još jedan dečko isto iz naše udruge isto u Španjolsku. Poanta svega toga je bilo da se ljudima prikaže kaj se može napraviti. Znači, da se može putovati u druge zemlje Europske unije. Budžet i... Prva stvar svega, nama svima tu problem su novci, kako svi vidimo i svi znamo. A ovo je primjer da ti možeš malo novca putovati po cijeloj Europi, naučiti puno toga, imati, upoznati puno novih ljudi, dobiti puno novih kontakta, a uz put puno iskustva. Koje isto kao Jurica rekao, možemo prenijeti našu lokalnu razinu. A to je cijela poanta svega, jer ako smo ostali tu, ako se nemamo micali tu, ne bi stoga niš. Ne? Moramo izlaziti van, putovati i učiti nove stvari. Ne?
I nama je bilo užasno drago da su se svi koji su bili gore na tom bumiranju, kad su vidjeli kaj se događa, svi su ono zainteresirani bili, da, kad se može prijaviti, idemo, evo, troje njih već, dvoje bilo, jedan ide, i mislim da isto su, neki su imali su upite za te neke stvari, ali nisu se našli koji trening mogu ići, ne. A to se same prijavljate na te treninge ko udruga? Pa evo, ovisi, znači, bilo je nekih gdje smo se mi prijavili baš kao udruga, znači kao pravna osoba, i onda kada projekt prođe, među svojim članovima biramo ljude koje šaljemo onda na te treninge, odnosno na te edukacije. A recimo, bilo je situacija, evo sad, nedavno, koju je Luka spomenuo, Roman Horvat, isto dečko iz naše udruge, prijavio se na trening u Španjolskoj. Mm-hmm. Dakle, kako se koristiti nove tehnologije u radu s mladima. Dakle, taj trening bude onda posvećen samo tome, on je više i prema tome nekako naginjao. Znači, evo, svako može naći neku svoju tematiku, jer stvarno je jako široki raspon tih tema koje se nude. Da, ne. Evo, drago mi je da Luka već to i spomenuo. Dakle, što se tiče novca, ja to opet spominjem, novci vam se vraćaju za put, smještaj vam je tamo osiguran, hrana vam je osigurana. Dakle, Europska unija u Erasmus programu svake godine tendira da daje sve više novaca. Dakle, da mladi sve više putuju i da u biti se te razlike nekakve u Europi na taj način probaju i smanjiti. Ne? Da vide mladi iz Hrvatske, da recimo mladi iz Španjolske imaju neke slične probleme, slične razmišljanja s njima, i da postoji velika poveznica, da postoje naravno i stvari u kojima smo mi različiti, da ih onda treba poštivati, treba ih tolerirati, ali da kako da, evo, postoje i te neke stvari koje mi kao mladež Europe dijelimo, koje su nam zajedničke, ne, kao neki koncept. I to je, evo, to je po meni velika poanta svega. Putovanje, iskustvo, upoznavanje novih ljudi, učenje novih tema, i onda da bi to uopće imalo nekakvog smisla, osim za osobni razvoj, mi to pokušavamo prenijeti, znači, kroz udrugu na neki, ajde da tako kažemo, širi lokalni nivo. Mm-hmm. Jel? Da ne ostane to samo znanje i iskustvo zadržano na nekakvom osobnom nivou, nego da se to proba širiti. I ja mislim da brojke pokazuju, i definitivno rad udruge pokazuje, da to je priča koja ima uspjeh za sad. A mi se nadamo da bude i u buduće. Pa kako ste krenuli, teško da ne bude. Evo ga i prije glazbene pauze. Već ste i kroz cijelu priču spominjali koliko je doprinos vaše udruge, zapravo i vas mladih, kroz projekte koje provodite za vašu općinu. Pa evo, općenito je za Krapinsko-zagorsku županiju, znači surađujete i s ostalim udrugama, znači niste sami i u projektima koje provodite. Tako je, mi smo povezani sa mrežom udruga Zagor. I da kako, evo, moram pohvaliti cure koja tamo rade, uvijek nam uskaču u pomoć kada, znači, pišemo neki projekt, kada prijavljamo neki projekt. U krajnjoj liniji, evo, i sad nedavno su nam bile uskočile u pomoć kod pisanja projekta za lokalni program djelovanja za mlade. Znači, to je jedan od projekata koje mi pokušavamo, znači, da bi to prošlo na lokalnom nivou, jer smatramo da je to dosta bitno da se napravi jedna strategija razvoja i univerzalne politike prema mladima na lokalnom nivou kroz određeno razdoblje, konkretno 5 godina. Dakle, i to umrežavanje ima jako puno smisla. Jel? Mm. Također, male te lokalne udruge koje djeluju po mjestima, recimo Bedekovčina, Oroslavje, Stubica, mnogo su jače, jel, kad se udruže i kad mogu kroz nekakav, ajde da tako to nazovemo, inkubator, onda dobivati informacije i dijeliti među sobom to iskustvo. Aha, ovo je bilo tako, ja sam već to prošao, možda kakav savjet se dade i tako. Eto, slijedi nam glazbena pauza po izboru naših gostiju. Imaju nam još mnogo toga za ispričati, pa ostanite uz nas. Thank you.
and said it's the end. You didn't even cry. Of all the questions I could think of, I only asked one why. Couldn't define me, no deny me. So you said okay. I don't understand this guy, but I will make him pay. Sad in your eyes, the scars you never see. Can't define me, no deny me, so you crucify me. Play in your heart, the scars you never feel. Find me, no deny me, so you crucify me. Crown of thorns, the devil's horns, the shadow is the same. Charted waters, sons and daughters, think outside the frame. Can't define me, no deny me, so you wash your of me. Ordinary, extraordinary, I know just how you feel. Sand in your eyes, the scars you not to see. Play in your heart, the scars you not to feel. Rest in your mind, the scars you not to. Find me, no deny me, so you crucify me. Can't define me, no deny me, so you crucify me. Can't define me. Vraćamo se razgovoru sa našim gostima iz Bedekovčanske udruge mladih. Sa nama su Jura, Jurica i Luka. Eto, da krenem malo sa izborima. Ove godine se stvarno dosta toga promijenilo na području naše županije. Dosta mladih je došlo u vijeća općinskih jedinica, što je bitno za spomenuti, znam i po svojem mjestu. Pa evo, Jurica, ti si nam u vijeću. Pričala si nam o tome prijašnjem gostovanju. Ima li to kakvog utjecaja možda na samu udrugu, pošto si član udruge?
Pa, dakle, mi nastojimo da se to odvoji, jer kao vijećnik ne bih želio zastupati interese samo udruge mladih, jel? Nego općenito, dakle, mladih s područja općine, kojih je preko 1500, odnosno po zadnjem popisu stanovništva, da budem točan, 1628. Ne? Tako da ja se nekako smatram u poziciji da zastupam potrebe mladih sa područja cijele općine. Dakle, općina Bedekovčina je najveća općina na području Krapinsko-zagorske županije i mladi, recimo, u centru Bedekovčine nemaju iste potrebe kao što imaju mladi, recimo, u sjevernijem dijelu općine, Orehovica, Brestovec i tako dalje. Znači, ipak ćeš se malo izboriti za mlađu populaciju, pa, u Bedekovčini. Ovaj projekt koji smo bili spomenuli, znači lokalni program djelovanja za mlade, mi smo to uspjeli, evo, kroz to političko djelovanje nekako predložiti sadašnjoj vladajućoj strukturi i oni su dali zeleno svjetlo za to. Projekt je napisan, prošao je prvu fazu i sada se čekaju, dakle, ti konačni rezultati koji bi trebali biti poznati negdje u 10. mjesecu. Međutim, kada se donese takav strateški dokument, onda morate biti svjesni da je on kao takav vredi za područje cijele općine. Znači, on će onda služiti i onim generacijama koje tek ulaze u tu kategoriju mladih. Znači, oni koji su sada u osnovnoj školi, imaju 14 godina i druge godine pune 15, dakle, oni već spadaju u tu kategoriju mladih po zakonu u Republici Hrvatskoj i to se radi i za njih. Ja se nadam da ovo je, dakle, samo prvi taj prvi kamenčić koji smo mi, dakle, pokurali, a da će dalje to nakon, recimo, tih 5 godina, ako to sad prođe, da će postojati interes da se ponovno napravi neki program za mlade, znači kao strategija koja bi uključivala interese i potrebe, da se shodno tome onda može djelovati i raspoređivati novac iz proračunskih sredstava. Znači, planove imate? Definitivno, evo, definitivno i radi se, možda se to toliko i ne vidi na van, jel? Ali pa se... dosta se vidi i čuje. Onda u redu, sad imamo i neki feedback. Barem što se tiče medija koji prenose to sve zajedno. To je dobro čuti. Tako da, evo, trudimo se i vidjet ćemo onda, idemo uvijek, kažemo, nekako realno, pa evo, kamo ćemo doći, kamo će nas to odvesti, vidjet ćemo. Eto, da se malo vratimo i u ljeto, mislim, s obzirom na vrijeme, vani već nam lagano odlazi ljeto, ali evo, vi ste tokom ljeta niste imali odmora, znači radili ste, iza vas je Bedek Jam, koji je bio, evo ga sad, 26.8. ako se ne varam. Kako ste došli na tu ideju da to organizirate? Kako je prošlo? Opća ideja. Znači, ideja je bila ta da ljeto je, prva stvar, dosta ljudi je doma bilo. I kao idemo napraviti neki mali event na jezerima, bajerima. Da, ono, dođe ljudi da se zabavaju jer imamo, ono, sve. Imamo lokaciju, imamo mogućnosti, imamo vremena. Ne baš tako puno, ali imamo. Taj event treba biti ranije, taj event treba biti u 7. mjesecu, ali zbog naših putovanja oko Belgije i svega ostaloga nisam bili u mogućnosti i na kraju se to odužilo tek krajem 8. Ali hvala Bogu, ono, kako smo mi zamislili da to bude malo skromno, ali, ono, doslovno samo da bude druženje, da se ljudi dođe tamo, hoće džemati, odsvirati, zabaviti, podružiti, jer kako mi gledamo, situacija je tako da mladi uopće, znači ne samo u općini Bedekovč, nego cijeloj županiji, nemaju nijakav place, nijakav mjesto da bi se uopće mogli družiti, da bi bili, ono, aha, dolazi na, idem van, aha, sad moram potrošiti toliko novca da bi mogu biti tam 2-3 sata. Ne, ovo je bilo zamišljeno tak da dođeš tam, imaš jezero, imaš mjesto, imaš ljude, imaš zabavu, glazbu, ako hoćeš tu glazbu možeš ti sam raditi, zabavi se, imaš sve. Da tebi je tvoje kreativnosti napraviš sebi najugodnije. A novci, to smo htjeli izbaciti van svega. Ako hoćeš, doneseš kaj hoćeš, sa jesti, piti, bilo kaj. Nije bilo roštilja kad sam mišljao da je nekom napravio, ali možda do godine. Evo, sad planiramo iduću godinu napraviti dva takva eventa. Na početku možda i na kraju ljeta. To ovisi o datumima i mogućnostima. Znači, to će biti isto nešto tipa ovoga kada sad bilo ili možda neka druga? Da, znači tema svega i baza bude takva i bila i sad. Znači,
dođeš, zabavljaš se, ne razmišljaš o ničemu, ono, da moraš neke platiti. Bitna stvar je, znači, zabava, druženje i ono, kultura u neku ruku, jer to da. Stvarno bilo, znači, mi nismo ti bili sami svjesni kad smo mi napravili u neku ruku, jer došlo je, mislim da troje ili četiri, čak i bendova i pojedinaca koji su prvi put bili opće pred publikom. Znači odazvanost je bila velika. Da, i to ne malo, od publika bilo više od 200-250 ljudi. I znači mi smo doslovno bili zapanjeni sa svim, jer baš je bilo ono, mi smo računali, ako dođe 50-100 ljudi, savršeno. Da, mi smo stvarali svoj cilj, jer to je bilo više ono zamišljeno, idemo praviti, ko bi došao, došao bude. Znači iznenadili jer smo. Jer nas u Zagorju isto ta, ajmo reći, neka alternativna scena, gdje je ta neka rock muzika i tak neke malo drugačije, nije popularno niti po bircevima baš, tako da većina koncerta koji jesu, ti koncerti se naplaćaju, tako da su mi ovo ljeto, taj Bedex Jam, to je smisao zapravo da mi osiguramo instrumente, u udruzi nas ima dosta da pokrijemo organizaciju, znači ako neke treba dofurat, otfurat, a sve ostalo je na ljudima, znači ljudi su željeni dobre kvalitetne muzike, željeni su druženja i oni svom silom, voljom dolaze na jezera, družit se, svirat, tako da na nama je samo da im osiguramo onaj minimum minimuma da se mogu dobro zabaviti. Eto, ovo je stvarno lijepo što radite, a pred nama je još jedan novi događaj, Skok u jesen. Ove godine će se već 9. puta po redu održati ova rekreativna zabavna manifestacija koju organizira vaša udruga zajedno sa općinom Bedekovčina i Zagorskom ligom protiv raka. Što nas očekuje ove godine, koliko mladih je uključeno u izvedbi ove dvodnevne manifestacije, je li sve spremno, lagano? Znači ove godine je 9. skok u jesen, na prvi puta sve se događa na Bedekovčanskim jezerima, preselili smo se, znači, iz parka. Znači cijela lokacija bude tam. Sve je tam, osim košarke i nogometa, to je u dvorani kod srednje škole. Dakle, u subotu jutro startamo trail utrkom, ko nam u organizaciji jako pomaže Jelena Brezak, ona je inače hrvatska reprezentativka. Tako da tu očekujemo preko 100 natjecitelja, imamo dvije utrke na 25 i 13 km. To je od 10 do kojih 2-3 bi to trebalo biti gotovo. U dva na sportskim terenima srednje škole Bedekovčina, znači u dvorani i na igralištu pokraj dvorane, imamo turnir u uličnoj košarci i malom nogometu. U 15 sati u restoranu na jezerima bit će turnir u jambu i beli za one koji su već malo stariji pa se ne bave baš sportom. Te u 5 popodne nam počinje natjecanje u bacanju kugle, a u 6 nam je natjecanje u skoku u dalj, po čemu je zapravo cijela ova manifestacija dobila ime i zbog čega se održava. Tako da mislimo da bude to nekakav glavni sportski događaj dana i htjeli bi okupiti tu neku amatersku ekipu pa da vidimo da li može biti zanimljivo. Nakon toga, normalno, koji svaka drugo događanje, bilo bi lijepo da je fešta, tako da smo osigurali jedan band, DJ-a, imamo šank, imamo ugostitelje, imamo hranu, pijaču, tako da evo, sve lijepo pozivamo u subotu da dođu prvo malo na rekreaciju, onda i na dobru zabavu. Dok u nedjelju ujutro smo evo, orijentirani na klince, od 10 sati imamo igre za klince u suradnji sa dječjim vrtićem, znači osigurali smo nekakve, ajmo reći, društvene igre i stvari s kojima smo se igrali ko mali, znači ono povlačenje štrika, gumi, školice i takve nekakve igre. Zaboravljene igre. Da, koje ne uključuju kompjuter, ekrane i takve stvari. To imamo ujutro, popodne imamo koncert limene glazbe Bedekovčina u 17 sati i imamo još dvije radionice. Prva će biti u 15 sati na temu aktivizma mladih, kako se mladi mogu aktivirati u lokalnoj zajednici, i u 19 sati na večer imamo tribinu na temu što čitamo, koju bude vodila Matea Filko, gdje imamo, znači, raspravljati o nekakvim čitalačkim navikama i općenito zašto i koliko čitamo, odnosno ne čitamo kao mladi. Tako da evo, potrudili smo se da ove godine bude svestrano, da bude i kulture, i sporta, i zabave. Stvarno ste sve spojili. Tako da zbilja mislimo da za svakoga ima po nešto, pa da svako može doći na jezera uživati. Eto ga, znači, bit će zabavno i edukativno. Dragi slušatelji, čuli ste, pozvani ste svi na Skok u jesen, roditelji s mališanima, bit će zanimljivog sadržaja cijelog sljedećeg vikenda, znači od 15. do 17. rujna. I evo da vas za kraj pitam, po vašem mišljenju, koliko je bitno uključivanje mladih u ovakve aktivnosti? Općenito, ne samo vaš primjer uključivanja u vašoj općini, nego bilo gdje. I da li možda imate što za poručiti svim mladima koji su u strahu možda da krenu s nečim, da se pokažu?
Iskreno, po meni najbitnija stvar da se mladi uključuju, jer s tipa 15 nadalje, mi čak i ranije, da počnu, znači da počnu samo družiti se skupa i stvarati neke nove ideje, kreativnost, bez veze, znači mogu samo da crtaju, da samo da se zabavaju, da ide košarku, nogom, bilo kaj. Od toga druženja i tih nekih akcija sigurno izašlo neke dobroga. Znači, mene iskreno žalke u mojoj mladosti tak neke nije bilo. Jer ovo kaj mi trenutno radimo, ono, totalno je neke drugačije neke kaj se prije radilo, ne. Pogotovo sad tim europskim putovanjima, ja to nazvam, ne, europskom razmjenom mladih i studenata, totalno nova strana svega se okreće, ne. Tako da, po meni je najbitnija stvar da se ak imaju interesa, ak želiju, nek se uključuju, jer puno toga bi naučili. Imaju mogućnost i putovati po Europi, čak mislim da je prije 18. Nisam, da, mislim da čak da. To moramo provjeriti, moramo biti sigurni. A velim, bitna stvar je da se uključuju, jer bez druženja, bez komunikacije, komunikacija je što najbitnija stvar, ništa ne bude moguće, neće se propada u vodu, po meni. Pa da, to je, evo kako je Luka spomenuo, znači ako postoji interes da se nešto napravi, onda je po meni, nije za očekivati, dakle, da bude samo neka aktivnost pala s neba i da se bude sve samo desilo. Nismo ni mi, kad smo počeli, evo, Jura i ja smo bili za stolom, znači kad smo krenuli sa nekom idejom da reanimiramo tu udrugu, pa onda je Luka se tu ubrzo priključio. Imali smo 18, 19, 20 godina i krenuli smo sa nekim manjim projektima, manjim stvarima, jel? I financijski, što se tiče, znači manji i ljudskih resursa, znači manje ljudi smo imali na raspolaganju za organiziranje. Međutim, kad smo shvatili da se može napraviti i da to polučuje uspjeh, evo, pravi primjer i pravi dokaz za to, ne samo kvantiteta rada udruge, znači da se proširi opseg, da ove godine smo imali i Bedeh Jam i da Skok u jesen je izrasao, nego dakle to sve svjedoči i na jednoj kvalitativnoj razini, znači da sam taj sadržaj onoga što se nudi stvarno znači pogoduje interesima mladih, znači stvarno im to nedostaje i stvarno za tim postoji potreba i onda zašto ne u to krenuti, ne? Ali opet velim, očekivati da će to biti netko drugi, a ne ti sam, velim, od toga da smo tak razmišljali, mislim da ne bi sad sjedili ovdje u studiju. I samo bi još, pardon, evo samo bi još htio reći da ovdje bi sad htjel pohvaliti dečke za Bedeh Jam. Znači, ja nisam sudjelovao u organizaciji, Luka i Jura su najviše tome doprinijeli, uz naravno ostale članove. Međutim, što se tiče organizacije, evo, njih dvojica su bili glavni i ja sam osobno bio začuđen odazivu ljudi. Znači, da stvarno postoji, kak je i Luka spomenuo, potencijal, jezera je tu i koncepta tih rokerskih svirki koje nema po bircima, evo, Jura, da se nadovežem. Osim toga, evo, spomenuo bih, ove godine je bilo i Ljeto na Bajerima, dakle, Kerekeš teatr, gdje je udruga mladih također volontirala i smatram odradila jako dobar posao, a tu bih prije svega htio pohvaliti Ivanu Srebačić. Zašto? Zato jer je ona upravo bila ta spona, dakle, koja nas je povezala. Mm-hmm. Ona je otišla u Varaždin, jako vrijedna volonterka, dosta toga, evo, pokrenula je u udruzi i igračku, jednu prijatelju vrijedno, znači tu akciju gdje se igračke darivaju djeci slabijeg imovinskog statusa. Ona čim je otišla u Varaždin, nije imala mira, odmah nas je uspjela, dakle, povezati. Slijedom toga imali smo ove godine opet na jezerima, znači, i Kerekeš teatar, dakle, po mojem sudu, budući da je bilo u prosjeku više od 400 ljudi na predstavama, opet uspješno, jel? Tako da, evo, ja bih samo sa time htio završiti da se spomenu Ivana, Jura i Luka kao neki glavni ljudi na kojima je bio fokus ovo ljeto. Evo, i gospodine predsjedniče, imate li i vi što za reći, evo, za kraj, za mlade? Za mlade, pa niš. Možda za udrugu, da li ste zadovoljni radom svojih članova? Ja sam prezadovoljan radom svojih članova, baš sam ponosan na njih, evo, to ovo ljeto, čak jednu nedjelju nisam bil niti u mogućnosti biti na barima za to kazališnu predstavu, sve su odradili bez mene, tako da, evo, divota, svake godine se sve više, sve smo aktivni. A sad kaj imam reći za mlade? Niš, ja razmišljam da bi se mladi trebali pokrenuti, jer svi pričaju o mladima da im daju priliku, pa onda se trebaš pokrenuti da bi dobili tu priliku. Mm.
Tako da to kaj se mladih tiče, htjela bi na kraju evo sve slušatelje, posebno mlade i mlade roditelje s klincima pozvati na Skok u jesen, znači u subotu od 10 ujutro i od nedjelju od 10 ujutro na našim Bedekovčanskim jezerima. To je to. Eto, hvala vam na razgovoru, stvarno vam želim puno uspjeha u daljem radu, još mnogo organiziranih i koncerata i sličnih manifestacija. Hvala vam. Hvala lijepa. Dragi slušatelji, bili su sa nama Jura Koprek, Jurica Marković i Lukas Muki iz Bedekovčanske udruge mladih. Šaljem vam puno pozdrava do sljedeće emisije, ponovno se slušamo 24.9. Uživajte! Emisiju su ostvarili tonski realizator Neven Pisačić, uredila je vodila Kristinka Raškaj. Emisija Mali veliki svijet sufinancira se sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.